Grad Tešanj od danas je bogatiji za Garden Centar, lidera u prodaji alata i opreme za vrt. Na današnjem otvorenju Garden Centar je svim svojim kupcima pripremio brojna iznenađenja i popuste, a tu je naravno i roštilj za sve posjetioce. Zanimalo nas je kakve su reakcije, kakva je ponuda i cijene, pa smo upitali današnje posjetioce i kupce Garden Centra. A kakva je njihova reakcija, pogledajte u nastavku. Da vam kažem, dobro je, nije loše, jer nemamo u nas baš ovako malo, što kažu, malo širi program. Uglavnom se to nabavi, naš nešto manje, jedna, dvije stvari i to je to, ali ovo je baš imamo za baš baštu, što kažem, što nam sve treba. Sve za vrt, mogu, je li tako? Mogu vam reći, zadovoljno sam. Program. I ponude i... Odlično, i cijene su super. No, nije to sad nešto... Što kaže, nije samo danas, to će inače biti duže vremena. Ja sam zadovoljan s tiče toga, po prvi put. Hoćete li posjećivati idenje? Poku, mislimo. Hoćemo, planu. Planu smo. Ovo je super ovdje. Daleko je tijelo, ako je tekio, a ovo je baš super ovdje. Za okolinu je baš... Sada imate sve na jednom mjestu. Sve na jednom mjestu, da ne moram ići u jednu, drugu, treću, četvrtu. Nadam se, na proleće će biti još više i cvijeće i svega. Bar se nadam. A evo, hoćete li i dalje posjećivati Garden Centar? Nadamo se, ako bude nam šta trebalo, obavezno tu. Ja sam došao prije možda 15 minuta. Još nisam sve obišao, ali za prvi pogled izgleda super. Pa, to je nešto što nam je trebalo baš ovdje. Jer trajući u Doboj, pa i u Doboj nije baš, ali ovo je sad, vidim da ima svega i mislim, da je trebalo baš ovako nešto da se otvori ovdje. Hoćete li dalje dolaziti u Garden Centar? Pa ja sam tu i siviše, tu u blizu, mogu svaki dan dolaziti. Pa i ostalo, ali sad imamo se, baš lijepo. Hoćete li dalje dolaziti ovdje u Garden Centar? Svakako, svakako. Samo sam oduševljena ovim orhidejama, tako da nisam uopšte još pogledala. Želim da izaberim sebi ovu, pa ću onda još pogledat. Kad sam dolazila i vidjela onu naprijed kako je to sve uređeno i sve je predivno, lijepo, super. Baš bih voljela da se održi, da punom parom radi, da krenemo iz ovog, da se izvlačimo pomalo. Eto tako, želim vam svako dobro svima, zaista. Nadam se da ćete i dalje dolaziti. Pa naravno. Naravno da ću nastaviti. Uvijek nešto ima čovjek da vidi, da kupi. Ne mora se svaki put kupiti. Može se nagledati, popričati s prijateljima. Tako onda informacije se šire i eto to je to. Vidim da su cijene pristupačne i da ima dosta stvari koje je potrebno pretežno seljačkom raj, narodu, ima za poljoprivredu, ima za sve, znači sve što treba jednom građanu koji živi na selu. Ovdje je bio takvi potreban nama centar, ba nama mještanima Kraša, jer sam odaj rodin, pa sam baš stigao da pogledam. Baš mi se sviđa ove ljuljaške, pošto imam vikendicu. Godilo mi ovo za odmor na vikendici, na terasi, jer sam penziji. Još koji godinu da proživim, bar u lijepom ugađaju, a ovaj mi ovdje baš i najvjerojatnije ću svojoj ženi i sebi kupiti ovo, jer mi se to dopada. Ima dosta stvari, pogledam tamo ugalj, baš za roštilj, za sve. Stvarno s pristupačne cijene, jedna vreća košta 11 maraka i 90 feninga, a inače svugdje 15 maraka, znači ipak cijene su pristupačne, prilično, i želio bih da svako dođe da pogleda. Ako neće uzme pogleda, da se malo raspita, jer mi smo ljudi koji gledamo danas, primanja su mala, svako gleda da mu je nešto naći povoljnijim cijenu i tako. Najavio mi da je danas i popust na sve ovo što danas se kupi, da je 20% popust i to je malo
Zanimljivo, kad ne bi bio popusta, opet je prihvatljive se cijene. Ja, koliko vidim ovdje, sad sam došao, sad kažem, prije pola sata, nisam još sve obišao, ali mi je prilično ovo zadovoljstvo da vidim sve. Tamo onu klupu, zapala mi je za oko ona klupa i onaj stol. Na 150 maraka, to je zbilja, ne bi ga čovjek imao računa da pravi sebi, da od materijale uzmi. I to ću sem kupiti, sigurno. Jer sam došao da snimim šta bi ja mogao ovdje sebi priuštiti, kupiti. A Boga mi, svaku sat i tajem opet, cijene su dobre za nas, par penzionere. Za nas penzionere. A ona ko hoće luksus, Bože moj, nek ide onda luksus. Ja tražim što mi je prihvatljivo. Trebalo ovo ovdje, kao opštin Tešanj, kao ovdje našoj sredini. Imao mi tržni centar, imam, neću reći, ima dosta snabdjeveno svoju svugdje. A ovo mi je baš zapalo u oku, što je ovdje baš ono što treba jednom čovjeku koji živi na selu. Sve na jednom mjestu. Tamo. Sve na jednom mjestu i sve, biraj šta hoćeš, po želji. A neko će uvijek nešto naći što mu treba. Grad Tešanj je dobio svoj zeleni raj u kojem će kupci moći kupiti alat i opremu za vrt, ali i dekorativne predmete za kuću, sadnice kao i cvijeće, među kojima je danas bila svakako najprodavanija orhideja. Naravno, o cijeloj ponudi, ali i ovom otvorenju Garden Centra u Tešnju reći će nam voditeljica maloprodaje Garden Centara Lila Mujkić. Lila, dobar ti dan i evo da nam kažeš kakva je danas ponuda, šta to kupce očekuje. Dobar dan i vama. Pa ovako, Garden Centar otvara svoju petu poslovnicu po redu. U ponudi imamo asortiman za svaku sezonu, od vrtnog namještaja, roštiljskog programa, programa za kućne ljubimce, mašine i alate. Zaista jako širok asortiman robe. Za današnji dan pripremili smo vam razne popuste, akcije. Na celokupan asortiman robe odobravat ćemo 20% popusta. Pored toga tu je i roštilj, jel tako? Da, jeste. Pripremili smo vam grill i hladno piće za sve naše dragi posjetitelje koji će doći upotpuniti danas ovaj dan. Nadamo se da će Garden Centar i u Tešnju poslovati dobro kao i inače. A evo da te pitamo, otvorena su i nova radna mjesta, je li tako? O čemu se radi? Otvoreno je 6 radnih mjesta. 6 radnika će prvobitno ovdje biti zaposleno. Ukoliko bude to bilo potrebi za dodatnom radnom snagom, zaposlit ćemo naravno još. Thank you.
Ukoliko ovih dana budete u prolazu kroz Tešanj, obavezno navratite i uvjerite se u bogatstvo ponude Garden Centra, koji se nalazi na adresi Kraševo broj 46.